ja sam čekao ko malo dijete da se pojavi taj njihov album i tu je definitivno legendarna. To je album, po meni, najbolji album koji je ikad napravio Dado. Ja sad pričam sa emocijama i je Dado meni tamo bio number one pjevač na svijetu, posle Paula Rodgersa. Da li znaš da te volim? Nema se što reći, zna se. Da li znaš da te volim je pjesma koja će ostati ono kak su svoje vremeno u svemiru poslali sve naše podatke zemaljske, tako znači od ovoga elementa, kao što su Beatlesi i neki bendovi stavljeni da se vidi šta ova zemaljska kugla ima, tako bi ja u tom paketu stavio ovoga Da li znaš da te volim. Sam da želim da ti priznam, i molim te da mi vjeruješ to. Da te volim ko što ljudi mogu voljeti jedan cijet. Da te želim kao oni što htjeli bi da njihov cijeli je svijet. Da naš novi dan bit će znak da volim.